Dobar dan, dragi drugari. Danas ćemo raditi ispravljače. Počet ćemo od toga da kažemo šta je to u stvari ispravljač. To je statički pretvarač električne energije na izmjenične struje u električnu energiju jednosmjerne struje. Ispravljač služi kao jednosmjerni izvor napajanja koji ima zadatak da generiše jednosmjerne konstantne napone čija vrijednost ostaje u zadatim granicama pri promjeni struje potrošača. U opštem slučaju, ispravljač sadrži mrežni transformator, zbog čega? Pa zbog toga što moramo napon mreže koji iznosi 220 V da smanjimo na neki odgovarajući napon koji nam je potreban. Dalje, blok ispravljačkih elemenata, to jest diode, filter za izravnavanje, peglanje jednosmjernog napona i priključak za potrošač. To bi bilo neki osnovni set šta sve sadrži ispravljač. Uloga mrežnog transformatora je da prilagodi napon mreže na potreban nivo jednosmjernog potrošača, ali i da izvrši galvansko odvajanje izlaznog jednosmjernog napona od napona mreže. Funkcija bloka ispravljačkih elemenata je pretvaranje prostoperiodičnog napona u jednosmjerni pulsirajući napon. Vidjet ćete kasnije šta znači taj pulsirajući, jednosmjerni pulsirajući napon kad budemo radili praktičnu vježbu. I blok ispravljačkih elemenata, znači njegov rad se zasniva na ispravljačkom svojstvu poluprovodničkih dioda. Filteri u ispravljačima imaju zadatak da iz jednosmjernog pulsirajućeg napona izdvoje konstantnu komponentu. U fizičkom smislu se uloga filtera može objasniti u smislu da je filter sastavljen od akumulacionih elemenata koji snabdijevaju potrošač energijom kada napon sa ispravljačkog bloka padne na malu vrijednost. U našem konkretnom slučaju na vježbi kao filter ćemo da koristimo kondenzator. Postoje dvije vrste ispravljača. Imamo polutalasni i punotalasni ispravljač. Kod polutalasnog ispravljača ispravlja se samo pozitivna ili samo negativna poluperioda neizmjeničnog napona, tako što se ona propušta kroz ispravljač i to zavisi od polarizacije diode. Tako na izlazu dobijamo svaku drugu poluperiodu sa nultom vrijednošću između. Ovakav tip ispravljača se koristi kad se želimo da uštedimo na materijalu. Jedna od mana mu je ta što otežava filtriranje, tako da se primjenjuje samo za izuzetno male snage potrošača kojima ne smeta talasast napon. Evo kako izgleda taj polutalasni ispravljač. Koristimo jednu diodu. Sa R nam je označen potrošač. Na grafiku s lijeve strane imamo ulazni napon, prostoperiodični ulazni napon, dok na grafiku sa desne strane imamo pulsirajući jednosmjerni napon. Odnosno vidite da je negativna poluperioda odsječena, a da su na izlazu imamo samo dvije pozitivne poluperiode. Imamo još ispravljač sa transformatorom sa srednjom tačkom. Njega koristimo u ovom specijalnom slučaju kad hoćemo da odradimo polutalasno, odnosno, ja se izvinjavam, punotalasno ispravljanje. Ovo je punotalasni ispravljač sa transformatorom sa srednjom tačkom. Šta radi punotalasni ispravljač? Evo vidite, za razliku od prethodnog grafika gdje nam je ispravljač peglao samo pozitivne poluperiode, sad imamo i negativnu poluperiodu. Kad je pozitivna poluperioda na ulazu, tada provodi dioda D1, a kada je negativna poluperioda na ulazu, tada provodi dioda D2. Ispravljač sa Grecovim spojem, to je također punotalasni ispravljač i kod ovog ispravljača u svakoj poluperiodi uvijek provode po dvije diode. Dioda u potrebljenom Grecovom spoju treba da ima maksimalnu nominalnu struju veću od najveće očekivane struje potrošača i probojni napon veći od maksimalne amplitude napona na sekundaru transformatora. Vidite što se tiče grafika između Grecovog spoja i ovog ispravljača transformatora srednjom tačkom nema razlike u izlazu. Znači i jedan i drugi su punotalasni ispravljači. Došli smo do praktične realizacije Grecovog spoja, odnosno punotalasnog ispravljača.
Za tu vježbu trebaće nam jedna mala eksperimentalna pločica ili ti breadboard, trebaće nam trafo, trebaće nam diode, jedan ovaj otpornik koji ćemo da koristimo da bude kao potrošač i koristit ćemo još i osciloskop da možemo da snimimo ulazni i izlazni signal. Ovako, kad krećemo da radimo grecov spoj, pretpostavimo da će ovdje da bude ulaz na izmjenični, pa tu stavljamo da nam bude anoda od katode. Anoda od diode, izvinjavam se. Ok, znači anoda katoda. Ovamo ćemo da povežemo jedan potrošač. I moramo da zatvorimo strujni krug, znači ide anoda tu i katoda ovamo. Ovo nam je jedna polovina grecovog spoja, odnosno grecovog spoja za pozitivnu poluperiodu. Kad radimo za negativnu poluperiodu, krećemo s druge strane, znači stavljamo anodu tu, katodu na potrošač, naravno. I ovamo opet idemo anoda i sa katodom zatvaramo strujni krug. Ovdje smo dobili grecov spoj. Napravili smo ga. Sad ću da priključim napon. I iskoristit ću osciloskop da snimimo, da vidite kako izgleda ulazni napon u grecov spoj. Dobili smo jednu sinusoidu, kao što vidite, ali sad ćete vidjeti šta nam je na izlazu iz grecovog spoja. Na izlazu iz grecovog spoja je ispravljen napon, odnosno jednosmjerni pulsirajući napon. Ovaj napon kao ovakav, u ovakvom obliku i nije nam baš primjenljiv iz razloga što nam za napajanje bilo nekih komponenti potreban nam je konstantan jednosmjerni napon. Tako da sada koristimo raznorazne filtere. Ja ovdje sam uzeo kondenzator. Evo kako izgleda grecov spoj, kako smo spojili. Naizmjenični napon je s ove strane, sa ove strane mjerimo jednosmjerni pulsirajući napon. Kako sad možemo da ovo malo ispeglamo sa kondenzatorom? Tako ću ja sada dodam kondenzator. I vidite kakvu smo promjenu dobili na signalu.